Lijep pozdrav, dobrodošli u vijesti televizije Slavonije i Baranje. 51. kiparska kolonija u Ernestinovu bliže se kraju. Sve više drvenih skulptura koje postaju stalni stanovnici ove općine. Za njih su zaslužna velika umjetnička imena, ali i mladež koja je tek zakoračila u svijet naive. Premda je u središtu umjetničko stvaralaštvo, ni posjetiteljima neće biti dosadno ukoliko se nađu u Ernestinovu, jer tu je i bogat zabavni program koji traje do nedjelje. Miris piljevine i zvuci dlijeta ispunili su ponovno Ernestinovački park skulptura. Vođeni motivima naših običaja, umjetnici već danima velike komade drveta pretvaraju u umjetnička djela. Dok su neki svoje radove brzo priveli kraju, neki još imaju pune ruke posla. Kad se radi čisto realistično, treba puno više vremena. A drvo je hrast. Hrast je jedino drvo koje može opstati vani u prirodi. Njega ako premazujete 100-200 godina može. Skulptura jednog od osnivača kiparske kolonije, uz još nekolicinu radova sakralne tematike, krastit će obližnju crkvu. Naša crkva je, sve su radovi od kipara koji su radili na ovoj koloniji. Ima križni put, 14 postara, 14 kipara, onda imamo kor, zadnja večera, nešto predivno rezbareno i oltar Sveto Trojstvo veliko koje je za vrijeme rata ostalo. Jedino čitavo crkvu je bila izgorila i on se nalazi u crkvi. Drvo je, kako kaže, dosta zanemarena tehnika, no radom kiparske kolonije to se nastoji promijeniti, a Mato svoja znanja rado prenosi i mladima. Ja imam svake subote 2 sata, već 2 godine. Načelnica mi je kupila stolarske klupe, alat, jer djeca moraju imati slobodne ruke, stvarno sve uvjete. I što je većina, što je najbolje, više ima curica nego dečkiju. Ja sam očekivao više da će biti muški. U rezbaranje drveta vrlo rano zaljubila se i Ivona, koja je svoje obrazovanje nastojala prilagoditi hobiju, pa trenutačno pohađa srednju obrtničku školu smjer stolar. Ja ovdje radim jednog starijeg čovjeka koji drži djeto i bat u ruci. Koliko je to tebi komplicirano ovako fizički raditi, udarati tu satima? Pa prvo 2 dana mi bude teško, da kasnije se naviknem, pa nije toliko teško, treba mi tjedan dana da napravim jedan kip. Premda su glavne zvijezde kolonije kipovi, tu su i slikarski radovi, no umjesto na platnu nastajali su na nešto drugačijim podlogama. Ja se stvarno volim igrati, tako da moja tehnika je kombinirana tehnika. Prvo lijepim glinu, onda oslikavam glinu, radim podlogu od uljanih boja i eto tako, igram se. Ovo je slavonski motiv i ovaj put donosim jedno licitorsko srce u Osijek, odnosno u Ernestinovo. Gleda se s ove strane slika, a s druge strane je slika s koje se radi. U biti, ovo je radna površina na kojoj se slika. Znači, staklo je temelj, odnosno podloga, i mi smo specifični po tom slikanju uljem na staklu koje smo i zaštitili prije nekoliko godina kao nematerijalnu kulturnu baštinu. 51. kolonija kiparana Ivaca ove godine okupila 22 umjetnika. Kiparana Ivaca u biti nema mnogo. Drago nam je da su nam se ove godine odazvali kipari iz inozemstva, pa bi tako evo naglasili Bosnu, Srbiju, Crnu Goru i Sloveniju. I evo ove godine nam je bio i naš kipar iz Crne Gore koji je bio prije 20 i nešto godina u Ernestinovu. I to 3 puta. Uvijek gledamo tako da evo, bude i nešto novih, atraktivnijih kipara i naravno temeljimo i na ovim našim kiparima koji svake godine dolaze k nama. Cijeli događaj zbog raznovrsnog programa prikladan je i za male i za velike posjetitelje. Danas u 21 sat svi zainteresirani mogu uživati u koncertu Luke Nižetića, a sutra od 14.30 će se održati i mali motospektakl. Vrijeme je godišnjih odmora, no za uživanje u vodi i suncu ne morate ići sve do mora, jer i Baranja ima svoje adute. Među njima je plaža Dražna koja se nalazi mnoštvo sadržaja za opuštanje, od ležaljki i kafića do odbojkaškog terena, zbog čega je ona sve popularnije turističko odredište, kako za domaće, tako i za strane posjetitelje. Jesi? Jesam. Slamnati suncobrani, zelenilo i pjesak. Ne, ovo nisu Havaji, već plaža u Dražu, u kojoj mnogi traže spas na visokim temperaturama, pogotovo stanovnici okolnih mjesta. Fantastično je to napravljeno. Ja sam od turističke zajednice dobio onu brošuru i našao sam da je to tu. Ja sam dolazio tu dok nije bilo ništa još kao dečkić. A sada sadržaj, kako vam se čine? Fantastično je sve. Ta sanitarni čvorovi, tuš, sve besprekorno, čisto.
Ova plaža, dodaje, nije samo lijek za dušu, već i za tijelo. Ima to glineno blato. To su bake. Namaž dok se to osuši, skupi se. I kaže da im pomaže to oko koljena i članaka i to. No blato neće pomoći kod utjecaja štetnih sunčevih zraka, pa dok se izležavate na ležaljkama i ručnicima, važno je na nešto pripaziti. Ako se ovih dana odlučite zaputiti na plažu Draž, svakako trebate imati na umu da se trebate dobro zaštititi. Neophodna je krema za sunčanje, a svakako dobro bi došlo ponijeti i kupaći kostim, što smo mi ovoga puta nažalost zaboravili. No ako ništa, barem smo uspjeli malo smočiti noge. Voda nije jedino u čemu se možete osvježiti, jer tu se nalaze i ugostiteljski objekti s raznolikom ponudom hrane i pića, a tu je i dovoljno prostora za igru i rekreaciju. Imamo tu malo odbojkaško igralište, tamo jedan mali tobogan i tako. Što mislite, možda da još nedostaje da bi moglo upotpuniti ponudu? Pa, ne znam, stvarno ne znam. Ali dobro, uvijek ima toga što bi se dalo dodati, možda nešto za djecu, nešto zanimljivo. Premda neki imaju averziju od kupanja u divljini, jer rijeke i jezera mnogima se čine nesigurnijim od primjerice bazena, ovdje vam sigurnost poručuje vjerojatno neće biti ugrožena. Zato što nema dubine, znači polagano ide razina vode i pjesak je dolje, tako da niti ima kakvih životinja u vodi. Tako da, najopasniji su zapravo ovi labudovi tu. Ovaj baranski dragulj zbog svega navedenog privlači i veliki broj naših susjeda Mađara, ali i posjetitelje iz drugih zemalja. Čak ih bilo sad u zadnje vrijeme i iz Belgije, iz, ne znam, Švedske, dođu biciklama, tako. Imaju nekakve ture od Crnog mora, znači od ušća Dunava do Crnog mora i tako. Tu smo im nekako u prolazu. Ako želite izbjeći gužvu, preporučuje se da ovdje dođete radnim danom, jer vikendom teško da ćete pronaći slobodno mjesto, s obzirom na to da se broj posjetitelja penje i na njih 300-tinjak. Baštine u Slavoniji i Baranji mnogo je i važno ju je očuvati. Čini se to na razne načine, a mi smo u Bilju otkrili one koji ju čuvaju, ni manje ni više nego lukom i strijelom. Pesi! Kako bolje čuvati tradiciju nego vratiti se korijenima, zato su se čuvari tradicije princa Eugena Savojskog ispred istoimenog dvorca u Bilju vratili u srednji vijek i održali trening streličarstva. Čuvari tradicije bi trebali imati neke veze sa prošlošću, sa životom u prošlosti, jel? I jedna od ideja je bila da se probamo baviti streličarstvom. Tu smo našli partnere preko jednoj mađarskoj udrugi koja se zove Opru Potak iz Šikloša, koji su nam pomogli da dođemo do ovoga stadija gdje smo sada. Ova prekogranična suradnja s udrugom konjičkog sporta iz Šikloša traje već 13 godina, kažu kako su streličarstvo izabrali, jer nažalost jahati nisu znali. U okviru projekta i nabavka opreme je bila jedna stavka iz koje je kupljeno ono što se sada vidi tu na oko nas, znači lukovi, strijele, mete i instruktor je isto u tom paketu. Streličarstvom se mogu baviti svi, a saznali smo da se kažiprst na žici stavlja iznad strelice, srednji i prstenjak ispod, da je prednja ruka ispružena, a druga s kojom se nateže luk uvijek dignuta do visine lica. Tako se lakše cilja. Težina sporta ovisi o tome što očekujete od njega, dakle što želite postići s njim. Ako želite izvući neku radost iz njega, onda ćete se zadovoljiti određenom razinom i onda nije nužno teško. Svakako razvija se koordinacija, to je stvarno potrebno, odnosno glava mora biti na mjestu, jer kažu da je ovo 70% umni sport. Profesionalni lukovi su složeni i skuplji kao i strijele koje se brzo troše, ali su zato neki na ovom treningu odlučili se pridržavati pravila srednjega vijeka. Mi koristimo dugi luk, većina nas ima koji ima luk, ima dugi luk. On se tradicionalno koristio kroz cijeli srednji vijek, jel, praktički, čak i malo u novijem vijeku. Strijele mi izrađujemo sami, znači to je cedrovina i period pure.
I dok je čuvara tradicije i zaljubljenika ovaj sport, ona će zauvijek biti sačuvana, a treninzi će se održavati dva puta mjesečno, dok će točni termini biti objavljeni na mrežnim stranicama čuvara tradicije princa Eugena Savojskog i svi koji žele sudjelovati, dobrodošli su. I ove godine najmlađi Belišćani uče plivati na gradskom bazenu u sklopu projekta Obuke neplivača za djecu od 6 do 10 godina, kojeg provodi Zajednica športskih udruga grada, zajedno sa športskom zajednicom Osječko-baranjske županije. Školu plivanja završilo je 30 novih polaznika, koji su danas prošli završno ocjenjivanje i zaslužili plivačku diplomu. Skok u veliki bazen bez imalo straha, pa sigurno plivanje na drugu stranu uz stručnu podršku instruktora i uz bodrenje publike i roditelja. Neki još nisu ni školarci, a već su pravi plivači. Fino plivaš, mekano, ajmo, brada na vodu, brada na vodu. Idemo Nikola, ovo je sad živjet, preživjet treba je. Ajmo Nikola, vidi zrak, imaš pljesak. Predano su vježbali 10 dana po 2 sata u školi plivanja na Belišćanskom bazenu i stekli doživotnu vještinu koju će dalje sami moći razvijati. Super je bilo, položio sam, dobio sam usput 11. I kak je sad osjećaj? Super. Kako da si na olimpijadi dobio medalju? Da. Aha. Jesi sretan? Da. Kako je plivati, jel znaš plivati sad? Znam sad plivati. Kako si naučio, jel bilo teško? Pa nije, s vremenom na vrijeme. Kako je bilo na ovom ispitu? Super, mislio sam da će biti najgori dan, ali bilo je prelako. Aha. Baš najgori dan si mislila da će biti? Da, ali bilo je prelako, najlakše. I sad je najbolji dan, jel? Da. A kako je plivati? Dobro. Jako dobro plivamo. Znaš, kao prave ribice. Kak je bilo? Pa stresno i jako zadovoljen sam bio što sam preplivao to. Aha. Šta kažeš, bilo je stresno? Da. To. Samo ne znaš kad ćeš se umoriti i kad ćeš stat. Aha. A kako je plivat? Pa lijepo. Brzo se naučio? Da. Ovo je već treća ovogodišnja skupina djece, njih 30-ak, koji su uspješno prošli školu obuke neplivača na Belišćanskom bazenu. Ukupno je sa ovom skupinom do sada obučeno 80 djece, plus onih 10-ak djece koje je iz programa Osječko-baranjske županije, znači provjera i obuka neplivača 5. razreda, to je 90-ak djece. Imamo još prijavljeno za jednu skupinu, znači 4. skupinu, nekih 40 djece, znači nekih ukupno 130 djece bi trebalo ove godine biti obučeno na našim bazenima, što mislim da je izuzetno dobar broj. Djeca ovdje nauče plivati u relativno kratkom roku, sladavaju strah od vode i nauče se održavati na njoj, a za sve su zaslužni obučeni instruktori. Moram reći da smo mi vrlo specifični u Belišću, imamo duboki bazen za obuku, nemamo plitki bazen i onda nama je više tu pojedinačan rad. I stvarno nama treba 10 sunčanih dana da bi djece preplivala. To znači 90% djece, 80% neka djece. Znači nabijemo im kondis, kako on kaže, uđu u dobru kondiciju da preplavaju 25 metara. To je, zato zovem da naša škola specifična, gdje mi radimo dosta na kondiciji i evo, roditelji su jako zadovoljni. A postupno radimo, bude tu i straha, bude ono pravi početnici, ne može im nos staviti u vodu, ali evo, za ti 10 sunčanih dana, a moram reći da smo imali redovito sunčane dane, evo već treća grupa, nemamo prekid. Ovo je jedan projekat i Ministarstva turizma i sporta koji se zove Hrvatska pliva, gdje je športska zajednica Osječko-baranjske županije zajedno, mi smo im partneri u tom projektu i mislim da je to jedan hvale vrijedan projekat gdje djeca u ranoj dobi nauče se održavati na vodi, oslobode se straha od vode i na kraju mogu uživati u ljetnim radostima na vodi, što je i cilj svega ovoga. A druga stvar da maknemo djecu sa vode, tekuće vode, da imamo što manje opasnosti od utapanja, a i roditelji da što opuštenije puštaju svoju djecu u vodu. Škola plivanja u Belišću nastavlja se 4. ovogodišnjom skupinom, a sve polaznike koji je uspješno završe čekaju plivačke diplome, kakve su već zaslužili mali plivači iz prethodnih skupina.
Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja u Hrvatskoj će se obilježiti u ponedjeljak 5. kolovoza kao spomen na pobjedu u domovinskom ratu, odnosno veličanstvenu vojno-redarstvenu operaciju Oluja u kojoj je oslobođen Knin. Obilježavanje ovoga dana bit će organizirano i u brojnim gradovima i mjestima Slavonije i Baranje. Dan pobjede i domovinske zahvalnosti kao i Dan hrvatskih branitelja u Slavoniji će biti obilježen skromno, bez velikog slavlja i vatrometa, već uglavnom uz protokolarno polaganje vijenaca i paljanje svijeća. U Đakovu će u 8:30 sati biti položene vijenci i zapaljene svijeće kod spomenika hrvatskim braniteljima poginulim u domovinskom ratu. U Osijeku, koji je nekada i to prvi u Hrvatskoj organizirao velike proslave Dana pobjede uz bogat kulturni program i poznatu bakljadu ulicama grada, također samo protokolarno polaganje vijenaca i paljanje svijeća u 9 sati kod kapelice Mira. A grad Belišće, kao i prijašnjih godina, Dan pobjede obilježit će i biciklijadom, biciklom do spomenika. Polazak sudionika biciklima prema spomeniku poginulim braniteljima 107. brigade Hrvatske vojske na lijevoj obali rijeke Drave je u 9 sati, a u 9:30 uz polaganje vijenaca i paljenje svijeća bit će održan prigodan program. Dan pobjede obilježit će i u Belom manastiru, gdje će u 6 ujutro biti budnica, nakon čega će u Branjinom vrhu, šećerani, u 10 sati na Trgu slobode u Belom manastiru položiti se vijenci i zapaliti svijeće, dok je za 13 sati organizirano druženje i ručak hrvatskih branitelja u društvenom domu u Šumarini. A u Čepinu će se odati počast poginulim i preminulim braniteljima u 10 sati na Trgu palih branitelja, te u 10:30 u Parku hrvatskih branitelja. Iz Čepina pozivaju sumještane da svojom nazočnošću na ovim obilježavanjima zajednički iskažu zahvalnost i pijetet žrtvi koji su branitelji podnijeli za lijepu našu. Dan pobjede obilježit će se polaganjem vijenaca i u Parku skulptura u Ernestinovu s početkom u 9:30. Te u Našicama u 17:45 na spomen obilježju Uskrsla Hrvatska na Trgu doktora Franje Tuđmana. Veliki uspjeh osječke tenisačice Done Vekić, koja će u subotu igrati meč za zlato na olimpijskim igrama, doista je san svakog sportaša i za sam grad Osijek ogroman uspjeh. Medalja je osigurana prva povijesna za ženski tenis u Hrvatskoj, a vjerujemo kako će grad Osijek prirediti pravi doček našoj sjajnoj osječkoj tenisačici, koja će se iz Pariza vratiti ili sa srebrom ili zlatom. Čestitke Doni i sretno u subotu u finalu. A nogometaši Osijeka pobjedom i uzvratnoj utakmici u Talinu protiv Levadije 1:0 potvrdili su plasman u 3. kolo kvalifikacija konferencijske lige. Za Osječane odmora nema, već u nedjelju im dolazi Šibenik u HNL-u, a onda u četvrtak su domaćini ekipi Zire iz Azerbajdžana. Nogometaši Osijeka potvrdili su plasman u 3. kolo kvalifikacija za konferencijsku ligu pobjedom i u Talinu. Bilo je 1:0 nakon visokih 5:1 u Osijeku, ali sasvim dovoljno da Osijek bez nekakve velike potrošnje dođe do zacrtanog cilja, ali ostvari novu pobjedu. Strelac jedinog gola na susretu bio je Petar Pušić u 63. minuti. Mislim da na početku je bitno ući dobro u utakmicu, ni slučajno ne primi gol, da ne bi nastala tu neka nervoza i... Eto, i to nam je uspjelo i onda u drugom poluvremenu, ja mislim, je bio prolaz, ajmo reći, siguran. I onda smo se malo i oslobodili i došli do nekog prilika. I'm really proud of what the guys did because... Jako smo sretni izvedbom ekipe, jako sam ponosan kako su dečki igrali nakon što smo mjesec dana skoro naporno radili. Pokazali smo da smo spremna ekipa i da imamo svoje moralne principe, koji su za nas jako bitni. Bili smo jako dobri u obrani protiv vrlo dobre ekipe, imali smo ideju da će to biti lagana utakmica, no nije bila lagana, bila je drugačija. Momčad je bila sjajna, igrači su igrali kako smo planirali, kontrolirali smo igru i stvorili dosta svojih prilika. Osijek je imao i podršku navijača u dalekom Talinu. Kohorta njih oko 40-ak navijalo je cijelu utakmicu i vjeruju svi kako je to samo početak evropskog puta bijelo-plavih i njihovih navijača. Moram pohvaliti i naše navijače koji su došli ovdje ovako daleko nas podržati. Ponosni smo na njih i pokazali su da dijelimo iste vrijednosti. Nema puno odmora za Osijek, tek slijedi težak i zgusnut raspored, što u HNL-u, što u Europi. Igrat će sada ritam susreta četvrtak nedjelja. Sad će trebati svakog pojedinačno, imamo toliko puno utakmica u,
u 3 tjedna i nadam se još i više. I opet kažem, treba će nam svaki igrač i da. Idemo dalje. Prva utakmica HNL-a, znamo koliko je bitan start, krenu dobro u ligu i sve ćemo dati od sebe da to uspijemo i da, nadam se, prvim 3 boda. U nedjelju, dakle, već od 21 sat na Opus Arenu stiže Šibenik. Osjećani žele nastaviti pobjednički niz i svakako upisati 3 boda na startu nove HNL sezone. Nakon sporta pogledajmo i kako nas vrijeme očekuje za vikend, prognoza Kristijana Božarova. Sutra će u Slavoniji i Baranji u noći i ujutro biti oblačnije, mjestimično s kišom ili pljuskovima i grmljavinom sredinom dana i u drugom dijelu dana djelomično ili pretežno sunčano i većinom suho, tek ponegdje još uz pokoj pljusak. Vjetar slab i umjeren, sjeverozapadni, jutarnja temperatura od 17 do 20, a najviša dnevna između 28 i 31 celzijevog stupnja. U Osijeku i okolici sutra će u noći i ujutro biti oblačnije, mjestimično s kišom ili pljuskovima i grmljavinom sredinom dana i u drugom dijelu dana djelomično ili pretežno sunčano i većinom suho. Vjetar umjeren, sjeverozapadni. Jutarnja temperatura od 18 do 20, a najviša dnevna između 28 i 30 celzijevih stupnjeva. Bioprognoza nepovoljna. U nedjelju će biti pretežno ili djelomično sunčano i većinom suho, vjetar većinom slab, sjeverni, jutarnja temperatura od 14 do 17, a najviša dnevna između 28 i 31 celzijevog stupnja. U ponedjeljak će biti djelomično sunčano, a uz povremeno više oblaka može biti prolazne kiše ili pljuskova s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura od 17 do 20, a najviša dnevna između 28 i 31 celzijevog stupnja. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.